U ovom tutorialu ću objasniti kinematičku metodu za konstrukciju uticajne linije, u konkretnom slučaju za moment savijanja u presjeku K koji se nalazi ovdje. I prvo što nam zapada za oko jeste da nam nije zadano nikakvo spoljašnje opterećenje iz prostog razloga jer se podrazumijeva da kada hoćemo da konstruišemo uticajnu liniju, da je naš nosač opterećen jediničnom vertikalnom silom koja se kreće po tom nosaču. Sad, ako definišem položaj ove sile u funkciji od koordinate x, čiji je početak u ravnini sa lijevim osloncem, možemo, koristeći princip virtualnog rada, ispisati jednačinu preko koje možemo izraziti čemu jednak moment savijanja u presku k u funkciji od spoljašnje sile, od jedinične vertikalne sile. Pa znači prvi korak jeste da uklonim kruti ugao u samom presjeku i da na njegovom mjestu postavim zglob, a uticaje tog krutog ugla zamijenim parom koncentriranih momenata koji su suprotno usmjereni. Sam ću uzeti žutu boju. Znači imamo moment MK sa lijeve i desne strane zgloba. I sad samim tim, čim sam uklonio ovaj kruti ugao, dobio sam mehanizam sa jednim stepenom slobode pomjeranja koji se sastoji iz dvije ploče. Ovo neka bude ploča 1, ovo ovdje neka bude ploča 2, pol ploče 1 se nalazi u ovom ovdje osloncu, a pol ploče 2 se nalazi upravo u ovom pomjerljivom osloncu. Sada, normalno, potrebno je zadati neko generalsano pomjeranje ili obrtanje. Znači, pomjeranje neke tačke ili obrtanje neke ploče, pa recimo da sam zadao da je obrtanje ploče 1 delta phi 1. Neću sad precizirati nikakvu konkretnu vrijednost, nego ću pisati uopšteno. Ako sam zadao obrtanje ploče 1 da je delta phi 1, onda ta ploča dolazi u sljedeći položaj nakon obrtanja. Znači, otprilike ovako nešto. A ploča 2 samim tim, da bi ispratila to obrtanje, dolazi u otprilike ovaj položaj. Ovaj sklop, dakle, je došao u ovaj položaj. Sada, ako nam je poznato obrtanje delta phi 1 preko pomjeranja međupola, to je upravo ovaj zglob, međupol ove dvije ploče je ovaj zglob, znači preko vertikalnog pomjeranja međupola mogu odrediti koliko je obrtanje ploče 2, delta phi 2. Sad, kada su nam poznata sva obrtanja ploča, poznata su nam i sva vertikalna pomjeranja ovog mehanizma i možemo ispisati jednačinu za virtualni rad, pa dobijemo da je to nešto ovako, znači suma iz uslova da je suma svih radova jednaka nuli. Dobijamo sljedeću jednačinu. Jedinična sila će vršiti pozitivan rad na ovom ovdje vertikalnom pomjeranju i njega ću ovom prilikom označiti sa V. Znači ovo ovdje pomjeranje V će biti jednako u ovom konkretnom slučaju delta phi 1 puta x. Čisto da bih dobio neku uopštenu formulu koju bismo mogli onda dalje proanalizirati. Sada ću malo nekom drugom bojom označiti ovo pomjeranje. Znači ovo ovdje je pomjeranje V. I njega označavam sa malim slovom V i ono je delta phi 1 puta x. I iz toga sada dobijamo da je, znači, 1 puta V. Ovaj ovdje moment vrši negativan rad na obrtanju ploče 1, pa piše minus mk puta delta phi 1. I ovaj ovdje moment također će vršiti negativan rad na obrtanju ploče 2, pa piše minus mk puta delta phi 2 i to sve mora biti jednako nuli.
Sad mogu izvući mk ispred zagrade i to malo srediti, pa dobijam 1 puta v minus mk puta, u zagrade ostaje delta fi 1 plus delta fi 2 i to sve mora biti jednako nuli. I sad, ono što odmah primjećujem, kada ovo malo analiziramo, znači, kada nam ova koncentrična sila promijeni položaj, u ovoj jednačini za virtualni rad, znači, ništa se neće promijeniti, sem ovog vertikalnog pomjeranja tačke na kojoj ta sila vrši rad. Što znači da ako ja zadam sada da je ovaj zbir obrtanja delta fi 1 i delta fi 2, znači delta fi 1 plus delta fi 2, ako zadam da je on jednak jedinici, onda iz toga slijedi da će moj moment savijanja mk u stvari biti ekvivalentan vertikalnom pomjeranju ove tačke mehanizma na kojom ova jedinična sila vrši rad. I onda samim tim ovaj ovdje dijagram vertikalnih pomjeranja, jer znači kada sam nacrtao ovako sad novi nastali položaj mehanizma nakon rotacije, nakon zadatog obrtanja, znači samim tim ovaj ovdje oblik predstavlja dijagram vertikalnih pomjeranja, jer znači vertikalno pomjeranje ove tačke je ova ovdje ordinata, vertikalno pomjeranje recimo ove ovdje tačke upravo ova ovdje ordinata, vertikalno pomjeranje ove tačke je ova ovdje ordinata. Sada, ako mi namjestimo da je zbir ova dva obrtanja jednak jedinici, nama će ovaj ovdje dijagram vertikalnih pomjeranja u stvari biti ekvivalentan uticajnoj liniji za moment savijanja u presjeku k. I to je sva suština kinematičke metode, pa da vidimo kako da to postignemo. Sad ne znam ni ja tačno kako bismo mogli zadati delta fi 1 i delta fi 2, mislim, znam, ali hoću da to postignem bez previše truda. Pa sad ću ja recimo pretpostaviti da je delta fi 1, pretpostavit ću, znači pretpostavka, znači zadat ću da je delta fi 1 jednako 1. Ako je delta fi 1 jednako 1, ovo ovdje pomjeranje će mi biti 1 puta 3, dakle 3, što znači da će delta fi 2, iz ovog slijedi, da će delta fi 2 biti jednako 3 podijeljeno sa 2, dakle 3 polovine. Što znači, kada to uvrstim u ovu ovdje jednačinu, dobijam 1 puta v, mogu čak uvrsti, dobro, ostaviti sad v ovako kako jeste, minus mk puta ova ovdje vrijednost će biti 1 plus 3 polovine. I to sve mora biti jednako nuli. I naravno sad ovo ovdje nije jednako jedinici, nego dobijam 2 polovine i 3 polovine, to je ukupno 5 polovina. Pa da bih to izjednačio sa jedinicom, moram ovo pomnožiti sa 2 petine. Što znači da praktično čitavu jednačinu množim sa 2 petine. I to je ekvivalentno kao da sam i delta fi 1 i delta fi 2 pomnožio sa 2 petine. Znači, ispisao sam ovu jednačinu iz prostog razloga da bih našao broj s kojim trebam pomnožiti moje pretpostavljeno obrtanje koje sam zadao, da bih dobio ovdje odgovarajuće jedinično obrtanje, to je zbir ova dva obrtanja. Pa da vidimo šta se ovdje dobija kada pomnožimo sa 2 petine. Dobijamo u stvari, znači iz ovog slijedi, da i delta fi 1, znači korektna verzija, mora biti jednaka delta fi 1 će u stvari biti jednako 1 puta 2 petine, što je jednako 2 petine, a delta fi 2 će biti jednako, znači prije smo dobili da je 3 polovine, i kada ga pomnožimo sa 2 petine, dobit ćemo 3 petine, i odmah vidimo da je zbir delta fi 1 i delta fi 2 u stvari jednako 1. Znači delta fi 1 plus delta fi 2 će biti jednako 1. Što smo i htjeli da postignemo, što znači da nam sad ova vertikalna pomjeranja odgovaraju u stvari uticajnoj liniji za moment savijanja mk. Pa da vidimo u stvari još šta nam predstavljaju ova ovdje relativna obrtanja, to jest ova obrtanja delta fi 1 i delta fi 2, samo ću ovo malo ljepše napisati.
Znači, delta fi 1 i delta fi 2, šta nam oni u stvari predstavljaju? Pa oni nam predstavljaju ništa drugo nego relativno obrtanje ploče 1 u odnosu na ploču 2. Znači, ako produžimo ovaj ovdje pravac, koji sad zauzima ploča 1 nakon obrtanja, ugao delta fi 1, da povući ovu pomoćnu horizontalu kroz ovu tačku, znači, ugao delta fi 1 je u stvari jednako ovom ovdje uglu. Ovo je delta fi 1. Jer je ovaj ugao sa paralelnim kracima sa ovim ovdje uglom. A ovaj ovdje ugao mi u stvari odgovara ovom ovdje uglu i to je u stvari ništa drugo nego delta fi 2. Što znači da je ovaj ukupni ugao jednak u stvari delta fi 1, 2 i to je u stvari jednako zbiru delta fi 1 plus delta fi 2 u ovom konkretnom slučaju. Znači, da još jednom rezimiramo, da bismo kinematičkom metodom dobili uticajnu liniju za određeni statički uticaj, nakon što uklonimo onu vezu koja nam prenosi taj uticaj, u ovom konkretnom slučaju uklonili smo kruti ugao da bismo našli uticajnu liniju za moment savijanja u presjeku K, dobijamo mehanizam i kada tom mehanizmu zadamo takvo jedinično obrtanje, generalisano pomjeranje, znači obrtanje ili pomjeranje neke tačke koje odgovara onom pomjeranju na kom naš statički uticaj vrši rad, znači to je u ovom našem slučaju bilo delta fi 1 plus delta fi 2, ako zadamo da je to jednako jedinci, dijagram vertikalnih pomjeranja tog sada mehanizma će odgovarati, znači i to posebno naglašan dijagram vertikalnih pomjeranja onih dijelova mehanizma po kojim se kreće ova sila. To je bitno da zapamte, jer znači ako je neki složeniji nosač, moramo obratiti pažnju po kojim dijelovima nosača se kreće jedinično opterećenje i od tih dijelova nosača trebamo nacrtati dijagram vertikalnih pomjeranja uslijed odgovarajućeg jediničnog generalisanog pomjeranja. U ovom slučaju je to ovo obrtanje. I znači sada ovaj ovdje dijagram, pošto nam se sila upravo i kreće po ove dvije ploče, nas upravo zanima dijagram vertikalnih pomjeranja ove dvije ploče. I samim tim, ovdje sam ispisao probnu jednačinu za virtualni rad, gdje sam ja zadao neku svoju proizvoljnu vrijednost obrtanja ploče 1 i zaključio da sam ovdje, ajmo reći, uslovno fulio, da sam umjesto 1 dobio da je zbir 5 polovina i onda sam jednostavno sve pomnožio sa recipročnom vrijednostom, odnosno uslovno rečeno sve sam podijelio sa 5 polovina ili pomnožio sa 2 petine. Što znači da ovo ovdje obrtanje koje sam dobio ne treba da bude, znači koje sam ja zadao ne treba da bude 1, nego treba da bude 2 petine. Znači množim jednostavno delta fi 1 sa 2 petine, a ovo ovdje obrtanje dobijam tako što one prvobitne 3 polovine pomnožim sa ovim faktorom korekcije, ajmo reći uslovno, znači pomnožim sa 2 petine i dobijam da je to u stvari 3 petine. I kao kontrola njihov zbir mora biti jednak jedinici. Pa sad da nacrtamo konačno tu uticajnu liniju. Znači, ako ovdje delta fi 1 jednako 2 petine, onda će ovo ovdje pomjeranje biti 2 petine puta 3, to je 6 petina, pa nanosimo ovdje jednostavno pomjeranje nadole koje će iznositi 6 petina. Znači ovo ovdje je 6 petina. I onda to spajam pravom linijom i to mi je taj odgovarajući dijagram vertikalnih pomjeranja mehanizma. Jednostavno provlačim sad ovu liniju kroz pol ove ploče 2 i dobijam i drugi dio dijagrama vertikalnih pomjeranja. A ovu ovdje ordinatu mogu odrediti upravo iz obrtanja ploče 2. Znači ovo ovdje pomjeranje će biti 3 petine puta ovaj ovdje krak, a on je 2, pa ovdje dobijam isto 6 petina. Još jedna bitna stvar koja nam je preostala da uradimo jeste da odredimo znak ove uticajne linije, jer mi smo sad odredili njen oblik i njene ordinate, ali sad ne znamo kada ćemo dobiti pozitivan, a kada negativan moment savijanja. Pa ovdje jednostavno možemo odrediti znak momenta savijanja, recimo za konkretno ovaj položaj sile. Ako zadamo recimo neku konkretnu vrijednost x-a, ako zadam sad recimo da je ovdje x jednako, znači za x jednako
recimo 2 metra, to je recimo ova tačka ovdje, znači pretpostavio sam da mi sada pokretno opterećenje djeluje u ovoj ovdje tački. I ako ispišem jednačinu za virtualni rad, dobit ću da je, znači sad posmatram ovu ovdje skicu, gdje mi je x jednako, znači x je jednako 2, onda će ovo ovdje pomjeranje biti 2/5 puta 2, pa znači iz uslova da je suma svih radova jednaka nuli, dobijam da je 1 puta 2/5 puta 2, to mi je rad ove jedinične sile, minus mk sam dobio da vrši rad na jediničnom obrtanju, znači minus mk puta 1. To sam namjerno, znači to sam postigao tako što sam ovdje namjestio koliko mi treba biti obrtanje delta fi 1, da bi zbir delta fi 1 plus delta fi 2 bio jednak jedinci i ovo jednostavno izjednačim sa nulom. Odavdje izvlačim da mi je mk kad pređe na drugu stranu bit će pozitivno, pa je mk u stvari jednako 2/5 puta 2, to je jednako 4/5. Činjenica da sam ovdje dobio pozitivnu vrijednost, znači veću od nule, znači da sam ovdje dobro pretpostavio smjer djelovanja ovog momenta mk, što znači da kada jedinična sila djeluje ovdje, upravo u ovom položaju, izazvaće pozitivno, to jest, znači zatezanje u donjoj strani nosača u presjeku mk. To jest izazvaće takav moment savijanja u presjeku mk koji u stvari izaziva zatezanje u donjoj strani nosača, kao što sam i pretpostavio. Pa ako sam to usvojio kao pozitivno, onda ovaj dio uticajne linije mogu označiti sa plus, a onda će istom logikom ovo ovdje biti negativno. Znači, ova ovdje vrijednost je 4/5, što vrlo jednostavno možete provjeriti ako riješimo ovu sad prostu gredu za ovu jediničnu silu. I zaključio sam da kada je, da je na ovom dijelu uticajne linije zategnuta donja strana, pa mogu i ovako napisati, to je još čak sigurnije nego da pišem plus ili minus, pošto neko drugi može usvojiti neku drugu konvenciju, zategnuta donja strana, a ovdje za ovaj dio uticajne linije zategnuta gornja strana. Znači, to se odnosi na strane u presjeku k. U presjeku, presjeku k. Znači, to vrijedi za oba ova ispisa. I to je sva suština uticajne linije kinematičkom metodom. Sad postoji vrlo jednostavan grafički način kako se ova ovdje uticajna linija može konstruisati. Upravo iz činjenice da ovaj ovdje ugao mora biti jednak jedinici, ovaj prelomni ugao, ali dobro, to ćemo proći u nekom drugom tutorialu. Nadam se da je sad sve jasno kako se dobija u stvari uticajna linija. U narednim tutorialima ćemo uraditi par primjera gdje ćemo odrediti uticajnu liniju i za transverzalnu i normalnu silu u nekom stačkom nosaču, pa ćemo na taj način pokriti sve tri stačke veličine.